Комитета моя роля бе търмошкович начин производно се сядаше общество. Министерство отбрана. Али, не знам кога ще возим униформу, я съм вече више от 20 година новинар, значи по локации военно новинарство радим и затова ću го дати и почети. Значи, врло интересантен прилог колегинице из Нового Пазара и само ću вам скренути пажнju, ако се не врам, ово ипак и новинарска, так? Екипа, односно и школа. На две ключне речи, koje je izgovorio čovjeka. To je, svako nas je znao. To je, recimo, prva poruka, znači, svi koji su, znači, govori o tome da su oni kao vojnici da si najbolji, da su ih svi znali. I druga stvar je da budem izabran. Pazite, on je rekao da od 5000, on je ponosan sad, poslije toliko godina čovjek, što je bio izabran da ide u tu mirovnu misiju. Govorim vam samo o načinu rezonovanja i razmišljanja tadašnjeg običnog čovjeka.